Dobar vam dan u vijestima Osječke televizije. U općini Draž u tijeku su čak 24 milijuna kuna vrijedni radovi na izgradnji sustava navodnjavanja Puškaš. Sustav će jednom kada bude dovršen omogućiti navodnjavanje 916 hektara poljoprivredne površine koje obrađuju dva velika poslovna subjekta uz mogućnost kasnijeg pokrivanja navodnjavanjem dodatnih 750 hektara. Radove su ovog prijepodneva obišli generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković i župan Osječko-baranjski Ivan Nanušić, jer upravo su Hrvatske vode i županija financijeri ovog projekta. Usto službeno je otvoren i most preko odvodnog kanala Crpne stanice Draž s pripadajućom spojnom cestom, projekt vrijedan 2,5 milijuna kuna, a u sklopu obilaska općine Draž upriličena je i posjeta Hrvatskom veslačkom klubu Baranja iz Draža, koji će uskoro dobiti novi ponton na Topoljskom Dunavcu na lijepo uređenoj plaži na kraju Dunavske ulice, u što je županija uložila nešto manje od 100.000 kuna. Svoj obilazak baranjskih općina župan Ivan Anušić započeo je ovog prijepodneva u mjestu Branjina u općini Popovac, gdje je dovršena obnova Doma kulture, u što je Osječko-baranjska županija uložila oko pola milijuna kuna. Radovi su se ponajviše odnosili na zamjenu krovišta i dotrajalih azbestnih ploča, pa će u buduće ove prostorije biti znatno ugodnije za rad nekoliko udruga koje djeluju na području općine. Od tri nogometna kluba preko Konjogojskog ribolovnog društva pa do udruge Žena Maska. Ukupno je u prethodne 4 godine u razvoj ove općine uloženo 2 milijuna kuna, a ističu se projekti dostupnije primarne zdravstvene zaštite, besplatne školske prehrane za svu djecu, ali i infrastrukturni projekti među kojima se ističe izgradnja ceste Popovac-Kamenac, koja je započela prije nekoliko godina, a bit će dovršena najkasnije iduće godine. U Vukovaru je predstavljen drugi javni poziv za dodjelu bespovratnih potpora poduzetnicima na području grada Vukovara za 2021. Ove godine poduzetnici su već imali mogućnosti prijaviti se za 2,7 milijuna kuna potpora iz prvog javnog poziva, no ta su sredstva utrošena mnogo prije planiranog roka. Vukovarska gradska uprava stoga se odlučila na novi krug poticajnih mjera, a poduzetnicima je sada na raspolaganju novih 1.100.000 kuna potpora. Istaknuto je kako će se prijave zaprimati od 19. do 26. travnja, a poduzetnici koji nisu uspjeli u prvom krugu mogu se opet prijaviti s istom dokumentacijom, osim potvrda koje imaju rok trajanja. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća za sve preminule vijećnike i hrvatske branitelje otvoren je ovogodišnji program obilježavanja Dana općine Petrijevci, a održana je i svečana sjednica općinskog vijeća uz ograničeni broj sudionika zbog epidemioloških mjera. Vijećnik je na isteku njihove posljednje 4. godine u radu ovog saziva pozdravio i saborski zastupnik Goran Ivanović, kao i izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora i osječko-baranjskog župana. Od izdvajanja i sastava nekadašnje općine Valpovo 1993. općina Petrijevci od 28 godina samostalnog djelovanja napravila ogromne infrastrukturne pozitivne pomake. U završnom dijelu svečane sjednice dodijeljene su plakete grb općine Petrijevci Iliji Ivankoviću i Nikolini Rebrini. Večerašnjim gostovanjem nogometaša Osijeka na Splitskom Poljudu kod domaćeg Hajduka otvara se 29. kolo prve HNL, ali i serija derbija koji će u mnogome odrediti ovo sezonski plasman bijelo-plavih. U narednih 10 dana osječke nogometaše očekuju 3 vezana derbija, jer nakon večerašnjeg susreta s Hajdukom slijede derbiji s vodećim zagrebačkim Dinamom i Rijekom. Trener bijelo-plavih Nenad Bjelica u Splitu ne može računati na desnog bočnog Brazilca Silvu zbog žutih kartona te lijevog bočnog Jurčevića zbog ozljede. Bjelica na Poljudu najavljuje napadačku igru bijelo-plavih koja bi im donijela 3 dragocjena prvenstvena boda u lovu za vodećim Dinamom, koji ima 2 boda više i 1 susret manje od Osijeka. Večerašnji susret između nogometaša Hajduka i Osijeka igra se na Splitskom Poljudu s početkom u 20:30. Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Mjestimice će biti kiše, u prvom dijelu dana u kopnenoj Hrvatskoj i sunčanih razdoblja. Diljem zemlje bit će relativno vjetrovito. U kopnenoj Hrvatskoj puhaće umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 0 do 5, a najviše dnevne u gorskim predjelima od 5 do 7, dok će u ostatku kopnene Hrvatske biti između 10 i 12 Celzijevih stupnjeva. Gledali ste vijesti Osječke televizije, ponovno smo s vama u Dnevniku u 18 sati. Do tada, lijep pozdrav!